Bolja zdravstvena skrb pacijentima cilj je svakog društva, pa tako i Županije Zapadnohercegovačke. Zbog toga i današnji obilazak resornog ministra zdravstva Tomislava Pejića i ravnatelja Zavoda zdravstvenog osiguranja Wilsona Crnca Doma zdravlja u Ljubuškom. Posjet je organiziran kako bi se sagledali trenutačni projekti te planirale buduće investicije koje bi dodatno poboljšale zdravstvenu skrb u ovoj ustanovi. Radni susret bio je prilika za razmatranje novih projekata kao i razgovor o načinima kako unaprijediti postojeće kapacitete. Kroz suradnju s ministarstvom i zavodom Dom zdravlja Ljubuški nastoji stvoriti uvjete za bolju zdravstvenu zaštitu s posebnim naglaskom na modernizaciju infrastrukture i medicinske opreme. Današnji posjet je planiran u cilju jednog razgovora za daljnje naše planove što se tiče kapitalnih investicija, da se uvide naše potrebe. To je glavna tema sastanka, koliko sam upoznat, takvi sastanci su bili i u drugim zdravstvenim ustanovama na području naše županije. Evo, mi smo ovdje mali, jedino kroz komunikaciju, zajedničke dogovore, razgovore možemo rješavati probleme. Mislim da imamo dosta dobar sustav, dosta dobru suradnju i što je najbitnije financijsku podršku. Ovakvi susreti su važni kako bi se detektirali problemi, ali i dala kazano je danas potpora koja će omogućiti daljnji razvoj doma zdravlja, posebice kada je u pitanju unapređenja primarne zdravstvene zaštite, ali i projektu palijativne skrbi. Županija Zapadnohercegovačka pozdravlja projekt Doma zdravlja Ljubuški kao jednog centra za palijativnu medicinu sa hospicijem koji je za našu županiju jako vrijedan. Iz razloga što pomaže ljudima koji su u potrebi, znači za palijativnom skrbi terminalnim bolesnicima, tako da županija na taj način otprilike 150.000 maraka, znači svakih mjesec 12,5 pomaže u radu Doma zdravlja Ljubuški, kao i svim ostalim aspektima ćemo pomagati. Mi u Zavodu zdravstvenog osiguranja naše županije, Županije Zapadnohercegovačke, svake godine u financijskom planu osiguravamo cirka 1 000 000 maraka investicionih sredstava. Dakle, i ovo je posjet prije svega, dakle, pored onih drugih stvari, redovitih stvari o kojima smo razgovarali, o funkcioniranju domova zdravlja i zdravstvenog sustava općenito, prije svega ćemo razgovarati o i raspodjeli tih sredstava. Ministar Pejić kaže kako je stanje u zdravstvu Županije Zapadnohercegovačke stabilno, te da ministarstvo radi na dodatnim projektima koji će jačati zdravstvene kapacitete kroz prekograničnu suradnju i pristup fondovima. U boljoj suradnji sa sekundarnom i tercijarnom, tako da u principu moramo ići na zdravstveno prosvjećivanje, sjeti se Andrije Štampara što je on sve radio, nekako smo taj dio zapustili. Uz podršku ministarstva i zavoda, Dom zdravlja Ljubuški nastavlja raditi na poboljšanju uvjeta za svoje pacijente, a budući projekti trebali bi osigurati još kvalitetniju zdravstvenu zaštitu za sve stanovnike ovoga kraja.